danas smo zajedno u još jednoj emisiji Ljetni džir. Za vas smo između ostalog pripremili. Motociklom kroz okruženje korone, putopisna priča Andrije Rudić. Zaigrali smo antičke igre u antičkoj saloni. U sklopu trenutne izložbe Krš grad i more u Zadarskoj je Kneževoj palači održani koncert pjevačke skupine Kantalice. Lijepi vam pozdrav iz Splita, poštovani gledatelji. I danas smo posjetili različite krajeve Lijepe naše i za vas izabrali neke od zanimljivih priča, kako bismo vam ovo naše zajedničko druženje učinili još ugodnijim i zabavnijim. Od uvođenja karantene sredinom ožujka, nagla je promjena pogodila zajednicu kojoj je putovanje dio stila života. Psihoza koja se uvukla u život ove 2020. godine jedan je od najgorih udaraca ljudima kojima su granice izazov, a ne prepreka. O tome kako je otvaranje granica i priliku da krene u novo istraživanje doživio nekadašnji kolega Andrija Rudić, pogledajmo u njegovom zapisu s njegovog srpanjskog putovanja koje je nazvao motociklom kroz okruženje korone. Danas predstavljamo Andriju, digitalnog asistenta koji komunicira s građanima, koji uključuje građane u borbu protiv koronavirusa. Neću se žaliti na doba karantene zbog COVID-19. Bilo mi je super, priznajem. Cijela porodica na okupu. Sin student vratio se iz Zagreba, srednjoškolac maturant, je imao neki jadni online nadomjestak nastave, supruga nije odlazila u ured, a ja i onako radim od kuće. Toliko se jedni drugima nismo posvetili već predugo i stvarno smo ponovno otkrili da obiteljski život ima tu strašno ugodnu stranu, samo ako nismo stalno opterećeni obavezama koje nas čine nervoznima i nestrpljivima. Iako smo svi bili izloženi pritisku i psihozi zbog nepoznate bolesti, teškom medijskom fokusu na koronavirus, bilo nam je lijepo. Vjerojatno i zbog državnog minimalca koji smo dobivali i online odgode kredita u banci. I da, naravno da mi je jasno da to jednostavno nije održivo, ali hajde da smo i to jednom doživjeli. I kada se život u svibnju polako počeo normalizirati, bujica oslobođene negativne energije počela je polako preplavljivati društvene mreže i medije. Teorije zavjere, izljevi svježih saznanja priučenih epidemiologa, virusologa, geopolitičara i onih koji više shvaćaju od mene, polako su počele buditi staru želju za promjenom, za putovanjem, za susretima s nekim novim ljudima, za novim iskustvima. I prirodno, onaj putnički crv koji ti ne da mira probudio se iz korona sna. Prošle godine motociklom sam se otputio u Kažimjež Dolni, povijesni poljski gradić na rijeci Visli, u kojem se preko pola stoljeća održava glavni nacionalni festival narodnih pjevača i sastava. 2010. godine tamo smo gostovali kao Klapa Škrlet, doživljaj iz festivala, eksperimentalni pristup etnoglazbi, čarobna atmosfera srednjevjekovnog gradića koji u te dane okupi šarenilo nošnji, magičnih zvukova i sve moguće poljske tradicije, natjerali su me da se javim organizatorima i ponudim svoj volonterski rad u zamjenu za mjesto, za noćenje i hranu. Taj put na mom Matoriću, kako od milja zovem svoj mator i motor Honda NX 650 Dominator iz 1995. toliko mi se svidio da sam ga poželio ponoviti. No, ove godine zbog zlokobnog virusa festival se nije održavao u običajnom terminu krajem lipnja. A onaj tko želi putovati, on nađe razlog. Odlučio sam doznati kako je virus utjecao na život i posao ljudi koje znam. I na koncu, kako se putuje u vrijeme korone. Ne smijem jadikovati jer motociklist uvijek mora računati da će se vrijeme pokvariti, ali da ću doživjeti 12 stupnjeva Celzijevih i preko 100 km vožnje kroz gusti pljusak usred srpnja i nije baš normalno. To je valjda to novo normalno, ili nije? Stanislava Šagata iz Turčanskih Teplica upoznao sam preko bivšeg veleposlanika Slovačke u Hrvatskoj. Poduzetan i tih čovjek organizirao je nekoliko godina izbor Miss srednjih škola Slovačke, dovodio djevojke na fotografiranje na Jadransku obalu, a kada smo se upoznali i u Kutinu i u Moslavinu.
Organizirao je i slovačku turneju Klape Škrlet koju sam osnivao 2006. godine i u kojoj sam pjevao 9 godina. Stano već par godina sudjelo je u projektu Bažant Kinematograf. Dva je stara autobusa veliki proizvođač piva preuredio i brendirao i opremio projektorom. Ljeti obilaze slovačke gradove i na gradskim trgovima projiciraju novu slovačku filmsku produkciju. Bažant Kinematograf je filmovi festival. Ove godine na programu nam je 19 gradova. Nekoliko dana smo u svakom gradu, pa cijeli posao traje cijelo ljeto. Korona kriza nije utjecala na posjetu. Eto, večeras i nakon kiše po kojoj si stigao, čim je prestala, okupilo se 50 ljudi. Inače, u nekim drugim gradovima imamo i nekoliko stotina ljudi na projekcijama svaku večer i ukupno nas je do sada posjetilo 6.500 gledatelja. Slovačka u vrijeme moga putovanja ima odličnu statistiku koronavirusa. Samo 400 slučajeva na milijun stanovnika u odnosu na hrvatskih 1200, dakle 3 puta bolje od Hrvatske. Po lijepom vremenu u gradiću Kažimjež Dolni dočekali su me prošlogodišnji domaćini Kaša iz Kažimježa i Andrzej Sar iz Lublina. Ovaj prekrasan gradić na Visli dom je za 2100 stanovnika. Omiljeno je cjelogodišnje izletište Poljaka i godišnje ga posjeti oko 800.000 gostiju. Moj imenjak Andrzej je već godinama glavni organizator Svepoljskog festivala narodnih pjevača i sastava i zaposlenik Centra za kulturu Lublinskog vojvodstva. Trončio se bardzo przede wszystkim dlatego, że zakłócił nasz tradycyjny. Epidemiološke mjere su nas natjerale da festival pomaknemo na kraj kolovoza i promijenimo koncepciju. Zbog ograničenja broja posjetitelja na 150, festival ćemo održati u šatoru, gdje ćemo moći kontrolirati razmak i broj ljudi. Sudionici festivala, s obzirom da ih većina pripada starijoj ugroženoj skupini, puno će se kraće zadržavati na festivalu i skupine će većinom dolaziti na jedan dan i nastupiti pred komisijom. Poljaci su vrlo poduzetni, velika su nacija, ima ih 38 milijuna i to im je prednost, jer veliko unutarnje tržište omogućuje im dobre uvjete za unutarnji rast ukoliko imaju dobru poslovnu ideju. Proizvode sve i svašta. Prvi su po proizvodnji nadgrobnih lampiona u Europi. Amazon ima svoje operacije na 8 lokacija, veliki koncerni su već dugo u Poljskoj, a cijeli jug Poljske, posebno Šlezija, preorijentirao se s tradicionalne proizvodnje ugljena na suvremene industrije, informatičke tehnologije, a na jugoistoku su se specijalizirali i za avioindustriju. U Poljskoj čak 3 tvrtke proizvode autobuse na električni pogon, a najpoznatija je Ursus, inače nama i dalje najpoznatija po traktorima. Ali pravo čudo su mali poduzetnici. U središnjoj Poljskoj susreo sam se s internet poduzetnikom Michałom, koji je u malome selu Niewierzyn, okruženom šumom, doslovno u uređenoj garaži još neuređene kuće osnovao svoju internet trgovinu Cacko Garage. Začeliśmy w 2015 roku. Zajmujemy się przede wszystkim, mamy sklep. Prije 5 godina počeo sam pretvarati svoj hobi s uređenjem motocikala u posao. Surađujem s nekoliko pouzdanih tvrtki iz Poljske, koje proizvode razne dijelove i opremu za motocikle. Korona kriza mi je pomogla jer su ljudi ostajali doma i imali vremena istraživati po internetu, tako da mi se promet značajno povećao. O sasvim drugačijem učinku korona krize priča Aneta, suvlasnica retro kafe i restorana u Lasku, samo 20 km od drugog najvećeg poljskog grada Lodža. Nakon 20 godina, koliko smo uložili svoga rada i znanja u retro, izgradili smo ime i zamalo propali u vrijeme karantene. Da nismo imali nešto ušteđevine, ali i da država nije uskočila s naknadama za zaposlene u vrijeme kada smo prisilno bili zatvoreni, vjerojatno danas moj i suprugov restoran ne bi postojao. Tomaš i ja nismo otpuštali, a upravo večeras slavimo 20 godina rada jedne naše radnice u našem restoranu. Ponekad slučajnosti donesu najljepše stvari na putovanju. Na odlasku iz Poljske imao sam kvar na motociklu. Radilo se o jednostavnoj, ali zeznutoj mehaničkoj stvari. A pomoć su mi pružili Jacek i Mažena i njihovi kolege iz kluba vozača Harley Davidson motocikla. Nakon što su mi pomogli riješiti problem, rekli su mi da su krenuli na moto susret u gradu Bjelava u Donjoj Šleziji.
U Poljskoj je to već odavno pravi biznis, a vlasnik tvrtke motozloty.com, koja ih organizira i vlasnik trgovine bajkerskom opremom Easy Rider Shop, Marcin Piotrowski, pokušava se također snaći u novim uvjetima. Jest różnica spora, no bo rok temu mieliśmy 4000 osób tutaj, w tym roku mamy około... Prošle godine smo ovdje u Bjelavi okupili oko 4000 motociklista. Zbog pandemije ove godine očekujemo ih između 1500 i 2000. Ljudi su oprezni. Morali smo ograničiti program. Više nemamo tako atraktivne izvođače, a povećali smo i cijenu ulaznice. Ipak, ljudi nam rado dolaze, jer vole sve naše suvenire koje, po dobrim cijenama, mogu kupiti na susretima. U Hrvatskoj motosusrete uglavnom na dobrovoljnoj bazi organiziraju klubovi motociklista, entuzijasti koji to rade iz ljubavi i gotovo redovito imaju problema s financijskom konstrukcijom. S obzirom da nisam čovjek od motosusreta i u posljednje sam 2 godine bio na ukupno 2 u Hrvatskoj, neću se upuštati u usporedbe. Ipak, samo jedna rečenica o tome za kraj. Ako se trebam izjasniti, onda nisam pobornik industrializacije i profesionalizacije svega i svačega bez zadrške, iako i to ima svoje prednosti, jer entuzijazam je divna i često podcijenjena stvar. A mene entuzijazam i dalje tjera da dam petama vjetra, da osjetim vjetar u kosi, da mi stražnica vidi puta, ili što bi moj prijatelj Vladek, heroj ulice, rekao, samo gas. Da Boža, vjerovali ili ne, prije no što nam se smješkao s pakiranja vrhunskih džemova i namaza, bio je jedan običan brižni djed svome unuku. Danas nam je taj unuk odlučio podijeliti sjećanja na svoga djeda i dirljivu priču o početku svoga uspjeha koja proizlazi iz ljubavi prema rodnome zavičaju. Također, s nama je podijelio i neke do sada neotkrivene novosti u vezi Dida Boža brenda. Od sada pa nadalje moći ćete okrijepiti dušu i tijelo Didinom domaćom hranom, prespavati u Didinoj rodnoj kući, a i još mnogo toga. Kad sam se probijao u Americi, kad sam bio inženjer i kad sam razmišljao što bi stvarno želio raditi u životu, onda sam razmišljao o tome kako je bilo dobro kad bi mogao spojiti nekako Hrvatsku sa Amerikom. Kad sam počeo voziti hranu sa svojim partnericom Amerikankom, vozili smo i čokolade i masline i sve, nekako smo se probijali, bilo je dosta teško. Nismo mogli naći proizvod s kojim bi se mogli probiti. I onda sam se nekako sjetio džema od smokava i svog djetinjstva. Dok sam bio mali, evo baš u ovoj kući, i taj proizvod se vrlo brzo probio u Americi. Uvijek sam se pitao kako to, da se nisam toga sjetio, a stalno mi je to bilo. Ja sam djeda mi je davao i suhe smokove i džem je radio i dok smo išli u polje, ali nisam se toga mogao sjetiti godinama. Kad smo odlučili otvoriti brend za Hrvatsku, nismo mogli zvati Dalmatian kao Americi. Nekako smo, i onda jedna PR kompanija kad je pročitala moju priču, rekli su pa nazovi Dida Boža. Nakon uspjeha Dida Bože kao prehrambenog brenda s tradicionalnim ekološkim i prirodnim džemovima te namazima, Neb Čupin kao ponosni unuk dobrog Dida Bože odlučio je osvojiti i sva naša ostala osjetila osvježavajućim valom tradicionalnog dalmatinskog štiha. Taj osjećaj vas čeka, tako vjerno sačuvan, u kući poznatoga i uvijek nasmišljenog Dida Bože. Dida Boža House je novi projekt Dida Boža brenda. To je Didina kuća u kojoj je on odrastao i rođen. Tu želimo promovirati sve tradicionalne dalmatinske načine prehrane i svih starih recepata koje cijelo vrijeme Dida Boža brendi promovira svojim proizvodima. Ovdje možemo ponuditi uslugu smještaja za vrijeme godišnjih odmora, uslugu restorana u kojem mi imamo naše recepte posebno krojene sa svim Dida Boža proizvodima koji su ujedno i ekološki, i s time želimo promovirati zdravu prehranu, punu proteina i svih dodatnih nekih benefita za zdravlje. Od sada ćete moći posjetiti Dida Boža House, apartmane kuće gdje je Dida Boža odrastao, a uz to i okusiti vrhunsku hranu iz njegove kuhinje i posjetiti poklon trgovinu koja je osmišljena ujedno kao i muzej. Dida Boža je otvorio vrata restorana zdrave hrane spremljene s ljubavlju.
U toj kuhinji svako jelo je pomno promišljeno upravo za vaš užitak. Kuća ima dvorište s terasom, čije će vas zelenilo osvojiti na prvi pogled. Zajednički lounge bar u kojem ćete se moći opustiti u društvu ostalih gostiju, te popiti osvježavajuće ili toplo piće. Unutar kuće nalazi se i fitness centar, kojim ćete iz tople ljetne uljuljkanosti moći probuditi svoje mišiće. Jedna od zanimljivosti je da imate pristup ekskluzivnoj poklon trgovini, koja je ujedno i muzej u spomen dalmatinskoj tradiciji. U apartmanima ćete moći odmoriti duh i tijelo. Domaći štih odzvanja svakim kutem apartmana u Didinoj kući, od slika, stolova i svježe posteljine koja vas zove na odmor. Bitno je za naglasiti da će ovdje moći uživati i vaši kućni ljubimci. Dopustite da vas novouređeni ugodni prostor Didinih apartmana povede stazama starog, autentičnog dalmatinskog štiha. Odmorite se u ovoj novoniklej tradicionalnoj oazi modernog i osvježavajućeg ambijenta. U prostorima za odmor Dida Bože, kao i u njegovom restoranu, zasigurno nećete moći maknuti osmijeh s lica, baš onakav kakvog Dida Boža već godinama vjerno drži na svakoj svojoj slici. Antičke igre naziv su završnog događanja u okviru manifestacije Romantika u Saloni, koja zbog situacije nosi prigodan dodatak nazivu u doba korone. Vrt Tusculum, lokalitet ne samo estetske, već i povijesne vrijednosti, bio je pun mališana koji su imali priliku otkriti kakve su društvene igre Dioklecijan i Priska igrali. U okviru večeri oni malo stariji imali su besplatan razgled salone. Romantika u Saloni ove godine znatno skromnija nego prijašnjih zbog epidemioloških mjera. Otkazana je i Noć gladijatora koja je brojila preko 1000 gledatelja, te uprizorenje antičkog vjenčanja u vrtu Tusculum. Ipak, financijski problemi i ograničen broj posjetitelja nisu joj stali na put. Cilj manifestacije je oživjeti povijest, dakle interpretacija antičke baštine. Riječ je o manifestaciji Romantika u Saloni koja se već 9 godina u kontinuitetu održava na području grada Solina. Manifestacija koja je i dobitnica nagrade Simply the Best priznanja za inovativnost u razvoju turističke ponude 2013. Zadovoljstvo nam je što unatoč tome što je pandemija koronavirusa, što smo uspjeli održati kontinuitet i zbog suženog financijskog okvira i situacije sa pandemijom, dakle i epidemioloških mjera koji proizlazi iz toga, smo je dakle napravili u nešto drugačijem formatu ove godine i nazvali Romantika u Saloni u doba korone. Cilj događanja je educiranje posjetitelja o igrama koje su se koristile u antičko doba, ali i učenje o pretećima današnjih igara u nadi kako će to, barem djeci, pobliže približiti našu bogatu povijest. I evo, došli smo do završne večere antičkih igara. Željeli smo našu djecu, ipak smo mi populacija najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, educirati koje su to antičke igre bile u to doba. Pa smo, evo, istražujući, otkrili osim antičke trlje, rimske rote, tu su bile igre poput Terni Lapili, znači i rimska rota, i trlja, i igra Terni Lapili, sve su to preteče na neki način igre Kružić, Križić ili Mlin, gdje je cilj zapravo postići tri dijagonalno ili vertikalno ili horizontalno, dakle tri pijuna u nizu, jel, da bi se pobjedilo. Tu je igra Ludus Lantru Colorum, koja je preteča igre šah, potom igra tabula, koja je također zanimljiva, iz doba cara Bizantina se prvi put spominje. Tako da, evo, željeli smo jednostavno, kažem, educirati posjetitelje, oživjeti te antičke igre. Osim samih rimskih društvenih igara, djeca su imala priliku izrađivati nakit sličan onome što su ga nosile stare Rimljanke. Što se tiče ovoga, ovdje mi imamo jednu prilagođenu radionicu djeci, da oni imaju, dobiju steknu osjećaj kakvom je to nakitu riječ, da se tu da je riječ o vrlo jednostavnim ogrlicama, prstenjima, narukvicama i naravno fibulama. Što je fibula? Da su to zapravo bile kopče kojim su djeca, odnosno tadašnji ljudi, jel, u doba stare Salone, kopčali te svoje halje, toge i ukrašavali. Jel, žene su i tada imale potrebu biti lijepe i njegovane. Zvijezda večeri ipak bila je igra rota. Osim njenog zanimljivog izgleda, upečatljivo mi čine male bakreni pijuni koji su ručno rađeni unutar radionice javne ustanove za kulturu Zvonimir, gdje se rade i autentični suveniri sa područja Salone. Znači, dizajn je gospodina Milića iz Zvonimira, koji je na jedan interesantan način, eto, prezentirao samu rotu. Riječ je o tome da vi dakle imate danas jednu igru Kružić Križić ili tik tak to, ili tako nekako danas bi trebalo. I u principu
Riječ je o tome da vi na ovoj jednoj maloj pločici pomičete svoje pijune, moramo dobiti tri u nizu, igraju dva igrača, ko ima znači veći broj na kockici, ko dobije, taj počinje prvi, postavlja svoje pijune kako on hoće i onda naravno za jedno mjesto se pomiče, dakle bit je da vi zapravo i strategijom nekakvom blokirate svog protivnika. Tako. Osim rimske rote, tu su još i trlja, igra termi lapili koje preteče igre križić-kružić, ludus lantrokulorum koje preteče šaha te igra tabula. Ove igre su dokaz da su i u antičkom dobu ljudi imali potrebu da se druže, zabavljaju i da imaju aktivan društveni život. Dakle, ova igra se zove Teni lapili, igra se kao križić-kružić po sličnom principu. Dakle, cilj je složiti tri kamenčića ovako ravno ili okomito i skupi se tako tri i onda se dobije pobjeda. Znači, ova igra se zove Ludus Latruncolorum, to je preteča šaha. Imamo bijele i crne pijune kao i kod današnjeg šaha. Mi još nismo shvatili kako se igra, ali do kraja večeri ćemo valjda. Znači, ovo je igra mlin, prije se zvala trlja i imamo 9 žetona u različitim bojama, znači crna i bijela, i nastojimo 3 žetona spojiti, znači po crtama, znači ovako, i koja spoji 3 žetona iz te boje, ta je pobjedila. I onda normalno iz početka ponovno sastavljamo. U okviru večeri svim posjetiteljima osiguran je besplatni razgled salone u 2 termina. Krenuli smo od tabele, znači mape gdje počinjemo inače ture salone, preko groba Don Frane Bulića, Manastirine, mjesto gdje je bio pokopan Sveti Dujam, Tuskulum i ićemo na gradske zidine dolje i episkopalni centar. Uz širenje pandemije turisti sve rjeđe uzimaju vodiče pa im je posao u naglome padu. Osim toga, interes za posjet saloni ove godine je puno manji nego lani, pa za njih tamo i nije bilo mjesta. Pa generalno ima interesa puno manje jer u biti nekav strah, inače meni posebno, ja inače vodim na engleski jezik i zbog toga ja imam solidan pad jer u biti nema ni Amerikanaca, baš previše Australaca i nešto Britanaca. Kolege koji vode druge jezike možda, ja se nadam, imaju nešto više posla, ali generalno nije baš zgodno. Ali Bogu hvala, zato imamo priliku za ovakve stvari, tako da nije svako zla za zla. Iako je ove godine pandemija pomrsila sve planove, u Solinu se nadaju da će sljedeće godine ipak moći gledati spektakularne borbe gladijatora. Vrijeme je da se malo odmorimo od putovanja kroz naše priče. Slijedi kratki reklamni blog, brzo smo ponovno zajedno. Arheološki muzej u Splitu najstarija je muzejska ustanova u Hrvatskoj. 200 godina od njegovog osnutka značajna obljetnica, ne samo za muzej, već i za samu hrvatsku arheologiju. Svečanost je započela na sam dan osnutka ove ustanove, koncertom u muzejskom vrtu te izložbom fotografija Vicka Vidana, koja će idućih 2 tjedna krasiti Marmontovu ulicu. 200 godina kasnije, na sam dan osnutka, svečanost obilježavanja započela je otvorenjem izložbe fotografija salona autora Vicka Vidana, koja je predstavljena u jednoj od najprometnijih šetnica u Splitu, Marmontovoj ulici, u cilju da se kipovi, reljefi i mozaici stare salone približe široj javnosti. Ovo su fotografije salone antičkog lokaliteta i napravljene su u biti u crno-bijeloj tehnici kako bi se valorizirao u biti taj neki umjetnički dojam. Malo da se odmaknemo od dokumentarističke ideje čitavog lokaliteta i u biti da ljudi malo dožive stvar kroz skulpture, reljefe, mozaike, arhitekturu koja je isto tako grandiozna. Ovogodišnje slavlje trebalo je biti posvećeno 100-godišnjem istraživanju antičke Ise, ali zbog epidemiološke situacije to nije bilo ostvarivo. Ova obljetnica biti će obilježena kroz razne manifestacije koje se planiraju u narednim mjesecima.
A što se tiče isto tako, ovo je početak obljetnice i a te fotografije koje je napravio Vicko Vidan zapravo su jedan omaž i starim fotografima koji su dokumentirali tu arheološku građu unutar samih muzeja, a i koji su radili monografije arheoloških lokaliteta. To su monografije koje su izlazile od 50. do 70. godina i imale su jednu ovu patinu koju je Vicko uspio dočarati. Zapravo mi s time posjećamo da arheološki muzej istražuje antički lokalitet Salonu negdje točno zapravo 190 godina, 199 godine. Sljedeće godine mi slavimo zapravo jedan veliki jubilej kojim ćemo isto, za koji ćemo isto prirediti izložbu posvećenu tih nevjerojatnih 200 godina istraživanja. Tako da je to imamo planu sad, šta ćemo, kako ćemo ostvariti, to je već pitanje. Hrvatska pošta redovito prati sva povijesna događanja na području Splitsko-dalmatinske županije, pa su u povodu obljetnice pustili opticaj novu poštansku marku s motivom sarkofaga Dobroga pastira. Unatoč velikom slavlju, arheološki muzej se jako teško drži na nogama. Ovogodišnja sezona u muzeju je, kaže ravnatelj Ante Jurčević, jako loša, a interes za posjetu Salone još gori. U brojkama ovako situacija, mi smo imali veliki broj posjetitelja u Saloni, u odnosu na prošlu godinu do sada imamo negdje od 11 do 15% posjetitelja, znači jako loša je posjećenost, a što se tiče muzeja još je gora situacija. Tako da prihodi od ulaznica u Saloni i ulaznica u muzeju su jako mali. Nakon izložbe u Marmontovoj program se prebacio u prekrasan vrt Arheološkog muzeja. Svečano su svojim sjajnim umjetničkim nastupom oplemenili operna prvakinja splitskog HNK Terezija Kusanović te Papandopulo kvartet, priredivši pravu glazbenu poslasticu za goste. Komedije, smiješne predstave, filmovi. Sve to veže se uz Jana Kerekeša, mladog hrvatskog glumca. Što ima novog u teatru Kerekeš, a što kod njega privatno, pogledajte u intervju koji slijedi. Bok Jan. Bok, lijepi pozdrav. Glumac, glazbenik, šta si sve ti? Pa kuhar, malo lošiji kuhar, ali i kuhar, evo ga. Tako da uz ovu glumu, uz pjevanje, uz režiju, pisanje tekstova, volim tu i tamo stati u kuhinju, pa malo krenuti ono, od luka pa nadalje, ne? Evo, ali svima si najpoznatiji kao glumac. Koja ti je uloga u životu ostala najzapamćenija? Pa u kazalištu mi je to definitivno, kazalište mi je prvo ono nekak majka umjetnosti, ovoga, tako da kazalište mi je nešto što je istinska ljubav i tu mi je uloga u predstavi Krtice, to je monodrama, evo odigrao sam ju preko 200 puta, tako da to mi je nešto posebno drago. A što se tiče filma, evo ga, tu je naš film Fure se i pukni od prošle godine, tako da bit će toga još. Evo, što ti je ostalo ono najzapamćenije u cijeloj tvojoj karijeri? Voliš li više kazališne daske ili ovo film, televizija, serije? Pa snimanje je super, međutim normalno ne snima se svaki dan, cijeli dan, svake godine. Tako da u snimanju baš treba guštat kad dođe do snimanja. I trenutno sad snimam evo ga seriju, tako da baš guštam, baš je ono dobra atmosfera na snimanjima. Ljudi su se nekako i nakon ovog lockdowna malo zaželili toga, tako da to mi je drago. A kad bi baš morao birat, kad bi baš morao odabrat stranu, rekao bi možda čak i kazalište. Evo, komedija je tvoj neki žanr. Ti si zabavljač, zabavljaš ljude, općenito, smiješne predstave, smiješni filmovi, takve stvari. Jel voliš to? Trudimo se, ja dam sve od vas, ne? Jednostavno. Trudimo se evo ga, biti veseli, dobro raspoloženi koliko god je to moguće. Čak i ima dana kad nama nije nešto ono po volji ili ovoga, postoji neki problem, međutim, onda treba i samog sebe znat nasmijat, tako da to je neka moja misija i evo ga, da, uživam u njoj.
Evo, kako je biti trenutno glumac u Hrvatskoj u trenutnoj situaciji i što pripremate vi i vaše kazalište? Pa mi smo zapravo treći, četvrti, peti mjesec, da, bilo je ružno, bilo je teško, mi smo otkazali evo ga u Kerkeš teatru 89 predstava u tjedan dana zapravo. Shvatili smo da je onda situacija dosta ozbiljna, međutim čim se mjere su malo popustile da smo mogli početi raditi, mi smo odmah počeli dogovarati predstave, ljetne turneje, ljetne manifestacije i evo ga, uspjeli smo zapravo od otvaranja pa recimo do danas odigrati nekih 40 predstava i još nas čeka sad za završetak ljeta, čekaju nas šeste varaždinske kazališne večeri. Na obali rijeke Drave kod Arene Varaždin, tamo sa komarcima ćemo se družiti. To nam sve počinje evo ga, 21. kolovoza i traje do 30. kolovoza. Bit će tu 9 kazališnih komedija. Najnovije komedije Kerkeš teatra, Ringišpil i Imovina. Onda starije Skupština, Pod hitno na hitnu, Pokopaj me nježno i gostujuće predstave teatra Gavran, Sve o muškarcima, Hit teatar Udavače. Jedna posebna poslastica je jedan metal koncert 29.8. Evo, baviš se i muzikom? Da, pjevam, derem se u mikrofon. Voliš pjevati? Obožavam. Pod tušem ne toliko, onda se volim ono na brzinu istuširati, ali ovoga, da, volim kad vozim ovoga se iz Varaždina za Zagreb, evo, svaki dan, onda je to mjuza na najjače i urlanje. Surađuješ sa svojim tatom. Kako je taj poslovni odnos između tate i sina? Pa odličan. Mi se stvarno razumijemo od početka zapravo. Ja ga znam od rođenja. Ne? I on tebe. I on mene. Baš je nekako, evo, ne trebamo si puno toga niti reći. Samo je dovoljno da se pogledamo i da je to to. Tako da imamo već puno predstava zajedničkih. Jako puno surađujemo i čak mi je sad možda mi malo krivo da se više družimo ovoga poslovno nego privatno. Tako da ja se nadam da evo ga bude sad u 11. mjesecu stiže nam curica, stiže njemu unučica, meni kćer, tako da mislim da budemo imali dobrih povoda za družice više i privatno. Evo, to je jedna pozitivna stvar u moru ovih negativnih trenutno u trenutnoj situaciji, pa čestitam. Hvala lijepa, hvala puno, hvala. Evo, koja ti možda predstava od svih tih koje ćete igrati sada na varaždinskim večerima onako najdraža? Pa najdraža mi je, evo ga, moram, dvije su mi, te nove su mi najdraže, to je Imovina koja je zapravo prva predstava u mojoj režiji prema mom tekstu, unutra glumi Mirna Medaković Stepinac, Luka Petrušić iz Kerempuha, Zoran Pribičević i ja. Predstava je o tri brata koji dolaze po svoju ostavštinu nakon što im je evo ga, preminuo otac. I vide da od te urbane vile u šumi zapravo je ostala ruralna vila u kojoj je unutra još i posljednja ljubav našeg pokojnog oca, Rafaela. Ne? Rafaela je cura koja nas vrti oko malog prsta, tako da nije nam lako. I evo ga, uz tu predstavu tu je i Ringišpil s kojim je tata proslavio 40 godina rada, zapravo priča o ocu i sinu. I ima dosta autobiografskih momenata, tako da evo ga, pozivam ovim putem zapravo da svi nam dođu u Varaždin i da se nasmiju uz Kerkeš teatar. Evo, planiraš li još šta u bližoj budućnosti? Pa dosta smo zauzeti sad i već planiramo lagano 2021. zato jer je ova godina je evo ga, zapravo najteža i kazališna godina u povijesti. I važno je, mislim, da zadržati odgovornost pri svakoj organizaciji i mislim da je važno da se organiziraju stvari, znači da se ne otkazuju, zato jer postoje, pogotovo u lokalnim nekim samoupravama, postoje i proračunska sredstva koja su namijenjena upravo za kulturu i onda mi je krivo kad vidiš da sve se otkazuje. Jednostavno treba se prilagoditi organizaciji za manje ljudi ovoga. Biće tu možda manje prihoda sa strane, ali će se organizirati i ljudi će imati svoj sadržaj, tako da u skladu s tim planiramo već evo ga 2021. gdje nam je i snimanje novog filma.
gdje su nam i dvije nove kazališne premijere i puno, puno toga. Evo, samo nek bude zdravlja i sve ćemo realizirati. E, to je najbitnije. I evo, vratimo se onda na tebe i na tvoju karijeru. Često puta imitiraš Zagorce. Ti si u Varaždinec i da, nekako ste srodni u tome. Voliš li ih imitirati? Imaju oni kakvu karizmu možda? Pa, Zagorci su moji ljudi, gledajte. To su, kako bi vam rekao, moji pajdaši. Ja sam rođeni Varaždinec, međutim, mene ono kaj, kako bi rekao, vleče me, raši me, to je zagorski, jer mislim da je zapravo predivan kajkavski jezik i ja ga pokušavam, evo ga, njegovati gdje god ide. Trudimo se, znači, i kajkavski u svaku predstavu, barem da jedan lik govori kajkavski, i ono što je stvarno predivno, to da gdje god dođemo, od Dubrovnika do Pule, Vukovara, svi se smiju na istim mjestima i svi razumiju ovoga, taj naš kajkavski, koji je jako često zapravo ono degradiran, stavljen ono za neke niže vrijednosti, niže umjetnosti. Tako da, ja volim Zagorce, volim Međimurce, ovoga isto, tako da baš mi je gušt utjeloviti takve likove. Evo, i za kraj, hoćeš li svima poručiti na svoj osebujan stil da dođu pogledati tvoje predstave, ako još nisu, i nešto za kraj? Mora mala, kak ne bi moglo. Znači, od 21. do 30. kolovoza Varaždinu, tam kod arene, ne, tam gdje vas budu komarci pojeli, lepo dojdete na 9 predstava i na jedan koncert. Ko preživi, ta bude reka kako je bilo. Evo, hvala ti, Jan, i sretno dalje. Hvala vama. U sklopu trenutne izložbe Krš, grad i more u Zadarskoj Kneževoj palači održani koncert pjevačke skupine Kantalice. Ujedno je predstavljen jedan novi projekt dizajnerskog studija Etnološkog odjela Narodnog muzeja. Kantalice, pjevačka skupina tradicijskih napjeva Sjeverne Dalmacije, uvela nas je u istinsku večer tradicijskog ruha. U Kneževoj je palači predstavljen novi projekt dizajnerskog studija Etnološkog odjela na temu Tradicijsko ruho kao inspiracija za scenski nastup. Nismo ulazili preduboko u teme, nego smo nastojali istaknuti predmete koji su vezani uz određene teme, i to najviše nekako na osnovi asocijacija, jer to je jedino što se moglo napraviti da ovaj prostor ne bude prazan. Zato smo išli na tu temu. I onda smo naravno razmišljali, kako će ta izložba malo dulje trajati zbog novo nastale situacije, da imamo različita događanja. Kako surađujemo i sa Kantalicama, a imamo u okviru muzeja već možda duže od pola godine dizajnerski studio u okviru Etnološkog odjela. Već prošle godine došlo se na ideju da se pripremi kostim za Kantalice. Naravno, to nije, to je jedan iskorak od one tradicijske nošnje, dakle to nije rekonstrukcija nošnje. Kostimografkinji Maji Šarić-Ban dana je potpuna sloboda da na temelju postojećih poznatih etno elemenata karakterističnih za Sjevernu Dalmaciju izabere ono što se njoj sviđa, što je se činilo da može dobro ukomponirati, i razgovarajući tako i gledajući naše predmete, nekako nam se učinilo da bi bilo najbolje uzeti tu tuniku dalmatiku koja je kao osnovu, koja se dakle kontinuirano provlači kao osnovni tip košulje i ženske košulje, naravno i muškarci su isto imali, kad se košulja ta skraćivala, isto tako je ostao taj kroj, dakle to je prorez, i samo rukavi koji imaju ispod klin. I naravno ono što je karakteristično uopće za kao odjevni dodatak, to je svakako tkanica, jer tkanica zapravo znači određenost i muškarca i žene. Dijete nema kanicu, malo dijete nije nosilo kanicu, čak su dječaci nosili obične košuljice ili pečtice,
ali kad stavlja kanicu, time simbolizira zapravo da je ili dječak, već malo zreli, ili djevojčica ili djevojka. Dakle, kanica je nešto bitno. I onda jedan vrlo lijep plastron, ukrasni dodatak koji je karakterističan za jadranski dio Sjeverne Dalmacije, dakle to je za Listavac koji možete vidjeti. I ono što je posebno važno spomenuti, da su sve članice kantalica da za Listavac same ukrasile. Evo, okay. Dakle, to je, one su se odmah uključile u jednu vezilačku radionicu, eto, na taj način. To je za Listavac koji se nosi na prsnom dijelu. On ima također svoju povijest nastanka, jel? I rekli bi kako svi elementi idu ono iz antike, pa se renesansa inspirirala jel, stalno antikom, pa se i cijela povijest vraća non stop, stalno smo nešto na nekakvoj Grčkoj, pa na Rimu. Tako u stvari i za Listavac već negdje u renesansi postoji kao odjevni predmet. Recimo možemo naći u haljinama kraljice Elizabete, koji nije u ovom obliku, jel, on je tu ipak u obliku jednom koji je bliži nošnji i zatvorenim zajednicama, i tu je tkanica koja je zajednički element, znači i dinarskog i ovog otočnog jadranskog kraja, tako da se jako dobro uklopila i po nekakvim bojama i teksturama. Ona je u originalu vunena inače, ima i svilenih, to kako se industrija razvijala, jel, uzimali su se i novi materijali. Ove naše su napravljene pa recimo kao nekakve replike, radila na gospođa Marija, tu sa otoka Preka, a za Listavce su radile djevojke same, malo smo kao radionicu, recimo na nekakav način, moram evo Nelu pohvaliti, ona je to tako radila, čak je i kolegici jednoj napravila, imamo i nešto završiti, jel, nisu još skroz gotovi, za njih treba ovako desetak dana ako se stvarno prione tome, ali je njihova karakteristika da možete dati svoj neki individualni kreativni pečat tome, možete slagati krpice kako hoćete, uvijek su biljni motivi, znači nekakvi cvjetni, opet stilizirani, tako da evo, zaokružuje cijelu cjelinu. Ako ste propustili ovu etno večer, posjetite svakako izložbu Krš, grad i more, koja je još uvijek postavljena u Kneževoj palači. Tradicija Bukovice i Ravnih Kotara pažljivo se njeguje i čuva od zaborava. U aktivno očuvanje svog nasljeđa uključio se i Bukara Band. Neobičan sastav Bukovčana, čija su glazbala pažljivo izrađena od različitih starih uporabnih predmeta. Na Zadarskom su forumu predstavili svoj bend i odsvirali nekoliko svojih skladbi na oduševljenje prolaznika. Potaknuti željom za očuvanjem i promicanjem kulturne baštine i identiteta, skupila se vesela družina ljubitelja tradicijske glazbe i osnovan je Bukara Band. To je sve samo ne običan bend. Bukaru čini 8 članova koji nisu profesionalni glazbenici, a spaja ih ljubav prema pjesmi i njegovanju narodnih običaja i nasljeđa svoga kraja. Neobični instrumenti na prvi pogled odmah privlače pažnju. Jedini klasični instrument u bendu je harmonika. Svi ostali nastali su pod vrijednim rukama Dragana Radaša. Kao što vidite, Bukara nije samo posuda djevita. Od drveta domaće šmrike. Ona je i sinonim za domaće vino, vesela druženja. Pogotovo kad je crno vino u Bukari, jel? Tako je. U našem kraju Bukara je otpjevana gotovo jednako kao vino i lijepa djevojka i zbog toga živi u kolektivnom sjećanju svih nas. Da. Ali ipak ovdje vidimo jednu harmoniku, jeli? Da, harmonika daje mi jednu intonaciju. U stvari, da. Harmonika ne igra glavnu ulogu, ali nešto moram zbog intonacije, jeli? Da malo popunjavamo sa našim dečkima. Da, krasno, lijepo. Je, Dragane, evo ga. Bukare uz harmoniku kao jedini klasični instrument sviraju na glazbalima, kao što vidite, izranjeni od drvenih grablji, mišaja, prešlica, lopara. A što su mišaje? Pa to je jedan uporabni predmet kad se kuhala pura nekada, pa se mišala. Evo, ona, to su ona kuhače nije, zapravo. To je kuhača, ali taj instrument nismo donijeli. Da. Lijepo, krasno. Evo ga, malo ću ja ovako doći s ove strane. Vidimo i ovdje jedan instrument. To je instrument? Didovo veselje. Didovo veselje. Znači, baba bi se ustala ili nevjesta ujutro pošla po vodu i donijela bi puno vučiju vode,
A did bi se pridružio toj vodi uz bukaru i onda bi nalio vino, razvodnio, napravio bevandu i nazdravio. I kako je vama svirati na ovome didovom simenu? Ja? Veselje. A veselju, joj, da, meni, tako da. Je, didovo veselje. Dobro, nije to ništa teško, nije to ništa strano, ništa to nije ovoga, da se ne može raditi, samo lagano udara. A to je onda baš za mene. Tako je, tako je, upravo što ste vi rekli da se svirate. Da. I to daje jednu intonaciju, zvuk lagani i to je to. Da, da, lijepo, krasno. Evo ga, sad ću ja još malo ovdje. Ovdje vidimo što od nekog srpa, to je, Dragane. To je egzistencija. Čačina? Egzistencija. Zašto čačina egzistencija? To je bilo radiša na lavu. Se poljoprivredom, posjedovao je i zapregu, evo vidite što asocira, imaju konja, obrađivaju vinograd, sovinje, preljeva mast i onda je. I ovdje je jedan bubnjić, jel? Jeste, tako je, koji daje jedan ton, zanimljiv. Uz neobičan izgled, instrumenti imaju i neobična imena, karakteristična za područje Bukovice i Ravnih Kotara. Veseli Bukovčani svojom glazbom donose dobro raspoloženje gdje god da se zapute, a stihovi nerijetko izazivaju smijeh i zabavu. Bukara benda ima svojih 12 pjesama karakterističnog izričaja, stila i jezika, koje na duhovit način pričaju o bećarima, nevistama, prirodnim ljepotama, načinu života nekada i sada Bukovice, Ravnih Kotara. Naš pjesnik je legendarni bibinski pjesnik Ante Sikirić Krivin, svevremenske Krovaću iz duše te ljubim. On je za Bukaru napisao 12 pjesama, upravo karakterističnog tog izričaja, stila i govora Bukovice, Ravnih Kotara. Uz već spomenuto Bukara i svi njeni članovi, nastojat ćemo stvarati autorska djela i pjesme koje budemo izvodili na folklorno-umjetničkim društvima, etno i drugim festivalima. Prilikom važnih događanja iz naše povijesti, a posebno iz Domovinskog rata, jer su upravo i svi članovi, uglavnom dragovoljci i aktivni sudionici, bili u Domovinskom ratu. Teško je pronaći područje s takvim etnoblagom, s takvim šarenilom običaja i tradicijskih autohtonih vrijednosti kao što je to područje Bukovice i Ravnih Kotara. Bukara Band donio je dašak svoga kraja ravno na drevni Zadarski forum. A sad se prepuštamo veseloj glazbi momaka iz Bukovice. Stigli smo do kraja još jednog našeg druženja. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za početak ovog tjedna u emisiji Ljetni džir. S novim temama na novo putovanje Hrvatskom vodimo vas već sutra. Do tada zdravi i veseli bili!